Komičari i duhoviti ljudi su zapravo depresivniji od drugih. Ljudi koji dobro mirišu automatski doživljavamo kao privlačnije. Ne dozvolite nikome da zna previše o vama, što vas više poznaju, više će vas iskoristiti. Ljudi s različitim bojama očiju imaju veću vjerovatnoću da budu privučeni jedni drugima. Ljudi koji su loše raspoloženi provode više vremena pretražujući društvene mreže u potrazi za ljudima kojima je lošije od njih. Slušanje tužne muzike kada ste tužni zapravo može stabilizovati vaše raspoloženje i učiniti vas sretnijim. Najmoćniji način za pobjedu u svađi je postavljanjem pitanja. To može natjerati ljude da uoče nedostatke u njihovoj logici. Veća je vjerovatnoća da će ljudi vratiti nestali novčanik ako se unutra nađe slika djeteta. Karma kaže, nikada ne razumijemo pravu vrijednost nekoga, sve dok taj neko ne postane uspomena. Ljudi su tako brzi da prosuđuju tuđe greške, ali nikada ne ukažu na svoje. Često nedostajanje može uzrokovati nesanicu, frustracija što ste bez te osobe drži vas budnim noću. Pričljivije djevojke i tihi momci su najbolji par. Psiholozi su otkrili da kad god ste loše raspoloženi, možete se osjećati bolje samo ako se prisilite da se nasmiješite. Vjerovatno postoji neko ko misli da ste najnevjerovatnija osoba na svijetu, a vi to jednostavno ne znate. Oko 159.653 ljudi će umrijeti istoga dana kada i vi. Zaljubljenost traje najviše 4 mjeseca, ako premašuje, već ste zaljubljeni. Kada neko nije pravi za vas, stalno ćete biti povrijeđeni, sve dok ne budete dovoljno jaki da ga pustite. Inteligentni ljudi imaju tendenciju da manje brinu o mišljenjima drugih. Oni također uživaju u tome da budu sami zbog velikog osjećaja za sebe. Prljave ruke su znak čistog novca. Poštujte one ljude koji zarađuju manje, ali pošteno. Vaš mozak će bolje raditi kada vjerujete da ste se dobro naspavali, čak i ako niste. Ponašanje je uvijek veće od znanja, jer u životu ima mnogo situacija u kojima znanje ne uspije, ali ponašanje se i dalje može nositi. Slušanje muzike jedna je od rijetkih aktivnosti koja koristi cijeli mozak. Filofobija opisuje osobu koja se boji da se zaljubi, odbija da se otvori i dozvoli bilo kome, dovoljno bliskom, da je povrijedi. Nikada nemojte osuđivati nekoga, a da ne znate cijelu priču. Možda mislite da razumijete, ali ne razumijete. Žuta boja stimuliše energiju svjetlosti, kreativnosti i inteligenciju. Atraktivne ljude se percipira kao inteligentnije, čak i ako nisu. To se zove halo efekat. Naš mozak ima negativnu pristrasnost i pamtit će negativna sjećanja više nego dobra. To nam pomaže da se bolje zaštitimo.
Ljudi koji često razumiju sarkazam su dobri u čitanju ljudskih misli. Nikada nemojte izbjegavati osobu koja vas iskreno voli, jer danas je teško dobiti pravu ljubav. Znanje će vam dati moć, ali dobar karakter će vam dati poštovanje. Ne razgovarajte i ne budite jedno sa drugim po cijeli dan. Previše svega je loše za vezu. Osoba koja te istinski voli nikada te neće pustiti ili odustati od tebe, bez obzira koliko je teška situacija. Veza znači da se okupljate kako biste jedno drugo učinili boljim, podržite jedno drugo i gradite jedno drugo, vjerujete jedni u druge, budite njihov mir, a ne njihov problem. Ljubav je kada ništa nije u redu i sve te jako boli, ali i dalje želiš istu osobu, iznova i iznova. Biti zvana beba ima pozitivan učinak na ženski mozak, uzrokujući trenutno oslobađanje od emocionalnog stresa. Život je lijep. Jedan dan, 1 sat, 1 minut neće se ponoviti u vašem životu, zato izbjegavajte svađe, ljutnju i razgovarajte lijepo sa svakom osobom. Kada alkoholizirana osoba priča, 65% onoga što ona kaže je istina. Ako morate donijeti tešku odluku, bacite novčić. Ne odlučuje umjesto vas, ali ćete shvatiti šta zaista želite kada to bude u zraku. Mizofonija je stanje u kojem vas lako iznerviraju ili vas usidre sitnice, kao što je osoba koja preglasno jede ili diše. Budite dobra osoba, ali ne gubite vrijeme da to dokazujete. Potražite lijepo srce, nije nužno lijepo lice. Lijepi ljudi nisu uvijek dobri, ali dobri ljudi su uvijek lijepi. Ljudi misle da biti jak znači nikada ne osjetiti bol, ali u stvarnosti najjači ljudi su oni koji to osjećaju, ali prolaze kroz to. Ljudi sarkastičnog karaktera imaju tendenciju da budu iskreniji sa svojim prijateljima. Poljubac za dobro jutro može pomoći u prevenciji bolesti povezanih sa stresom, pokreće hormone koji pomažu osobi da se nosi s pritiskom.